Bešte ljudi, ide auto, uzvikivali su Zagrepčani kada je 1901. godine trgovac i bravar Ferdinand Budicki u grad dovezao prvi automobil. Taj događaj ima posebno mjesto u nedavno otvorenom muzeju automobilizma. Desetak je volontera u samo pola godine devastiranu bivšu tvornicu Pluta svojim rukama i doniranim novcem pretvorilo u pravi muzejski prostor. Temeljito su istražili povijest automobilizma, izdali knjigu i uredili postav. Pristupili smo jednom pionirskom poduhvatu, ajmo tako reći, i uspjeli smo, eto, zahvaljujući nekakvoj upornosti, sreći, pronaći 10-ak unuka prvih automobilista na ovim područjima. Tu bi tako da smo našli unuke Ferdinanda Budickoga, koji je dobio prvi auto u Zagreb, u Švedskoj i Engleskoj. Došli smo do 40 fotografija nikada viđenih sa početka stoljeća. Također prve zagrebačke hrvatske vozačice Alme Bale, gradonačelnika Heinza i svih ovih plemića koji su imali prve automobile. 80 automobila, motocikala i drugih izložaka posuđeno je od kolekcionara. I to bez ikakve naknade. Postav se stalno mijenja. Uvijek se može vidjeti nešto novo. Trenutačno traje tematska izložba posvećena 75. godišnjici popularne bube. Radi se o jednom prostoru koji, osim eksponata, ima ovdje i edukativno-kreativnu tehničku radionicu. Nama već sad u ovih 5 mjeseci dolaze učenici iz osnovnih i srednjih škola iz čitave Hrvatske. Jedno mjesto živo koje imamo i susrete kao današnji, gdje se događaju ciljevi i startovi naših susreta oldtimera. Organiziranje oldtimer relija još je jedan način da s drugima podijele strast za starodobnim prometalima. Ispred novootvorenog muzeja krenula i vožnja na koju su bili pozvani članovi kluba mladih Hrvatske verbotonalne udruge Zagreb, odnosno bivši učenici Poliklinike Suvag. Neki su od njih prvi puta sjeli u ovakve jedinstvene automobile. Starjeci, prva lega. Najbolji dan u mom životu. Uživala sam u vožnji, super je ambijent, opušavam tajmer, imala sam novota, imam auto, ali ostvarujem mi to sami, to sam ja uživala u vožnji. Mladi oštećena sluha su u društvu s drugim ljudima, dakle koji nemaju takvih teškoća. Isto tako stječu nove spoznaje, nove ljude, vide kako je to nekada bilo, kako su njihovi roditelji, djedovi, bake, kakva su vozila imali, a osim toga vjerojatno će na taj način neki od njih možda poželjeti imati jedno takvo vozilo tog oldtimera. Dok su suvozači razmjenjivali dojmove, vozači su stanku ispred Hrvatskog narodnog kazališta iskoristili za kratki servis svojih limenih ljubimaca. Lijep je dan, dojmovi su nam super, druženje sa mlađim, ima nas svih generacija, svih vrsta automobila. Prekrasno je, naprosto prekrasno i meni poseban doživljaj i drago mi je općenito što se bavim time. Automobili su mi veliki ljubav, pogotovo starodobni, ne? Nakon stanke u središtu grada, karavana Spačeka, Minija, Buba i drugih oldtimera produžila je prema krajnjem cilju vožnje, Zagrebačkom velesajmu. Kad se jedanput pojave u ovakvom društvu i na ovakvom druženju, mislim da će poželjeti opet doći. I bilo je već velikih upita kad će biti idući put organizirano nešto slično, hoće biti neka duža relacija, recimo ljeti do rijeke, do mora i tako, jer je to jedan lijepi izazov za sve. Cijelodnevno automobilističko druženje završilo je odmjeravanjem vozačkih sposobnosti u kartingu. Volonteri muzeja oldtimera još su jedanput dokazali da odrađuju sjajan posao, no po onome što planiraju može se zaključiti da njihovo vrijeme tek dolazi.